Novi zvuk u saksu možete poslušati perspektivne mlade bendove. Našu je pozornost privukao sastav Angel of Fire. Uzrok je izvrsna glazba, ali i činjenica da je bubnjar u Vladi tek 7 godina. Mladom u Vladu Vučeti godine nisu nikakav problem. Izniman talent, školovanje na rock akademiji i puno vježbe tajna su njegova uspjeha. Ne treba zanemariti ni oca Enija, frontmena nekad popularne Legije, čija je ljubav prema heavy metalu odigrala svoju ulogu. Svi u bendu vole me i smatruju me da sam dobar čovjek, dobro sviram. Angel of Fire službeno postoji od početka prošle godine. Ipak priča je počela nekoliko godina prije, dok je gitaristica Magdalena još bila srednjoškolka. Ja sam svirala jednom drugom ženskom bendu u mojoj srednjoj školi, gdje bubnjarica je bila loša i prestala je dolaziti na probe. Ovdje se je zatekao susjed Vlad i čim je on došao, on i ja skupa, to je super bilo. Mi smo krenuli novi bend. Tako su se okupili još pjevač i gitarist Igor Okičić, basist Luka Marić i Lucija Majstorović na klavijaturama. Snimili su nekoliko pjesama te video spot za pjesmu Stone Flower. Zlobni komentari na YouTube-u ponovno su izbacili Vlada u prvi plan. Svi misle da su mene ovako spot stavili bez veze kao da za igru, ali u stvari ja zapravo sve sviram. Vlada smo morali upitati namjeravali svoju ljubav prema glazbi pretočiti u životni poziv. Jednostavno, od muzike se živi, od posla se živi. Kako da bilo, eto, ja sam počeo slijepim sa početkom i završit ću slijepim završetkom. Vladu želimo ispunjenje želja i da ga za nekoliko godina gledamo kako svira pred brojnim ushićenim obožavateljima. Volje i vremena za razvoj i usavršavanje ima na pretek, jer još je vrlo mlad naš bubnjar Vlad.